način upravljanja u INA-i koji je jedan od bitnih elemenata da kompanija funkcionira što je moguće bolje i da se ovakve situacije, osobito u kontekstu energetske krize, izbjegavaju. Evo, to je ono što je najbitnije, ako imate neke pitanje. Premijer, jesu li vas je iznenadila ova današnja uhićenja? Mislite li da je tu u tome kraj ili možemo očekivati još toga? Pa ne znam, dakle, ja nemam nikakvih saznanja o tome. Dakle, mi smo vlada koja ne zna što su to izvidi, koje su aktivnosti USKOK-a, DORH-a, policije, ne ponašamo se tako, to smo vjerojatno sada već nakon 6 godina dokazali, oni rade neovisno, samostalno svoj posao, aktivnosti koje rade su tajne, gdje će to sve skupa dalje dovesti, zaista ne znam, ništa me ne iznenađuje, ono što me interesuje da se borimo protiv korupcije, protiv kriminala i da oni koji su počinili neko kazneno djelo za to, vrlo je to jasno, dakle, ajmo sada da ljudi u Hrvatskoj znaju čemu se radi. Dakle, neodgovorna oporba bez ikakve ideje za hrvatsko gospodarstvo, bez ikakve ideje za rješavanje socijalnih pitanja, bez ikakve ideje za razvojna pitanja, ima nekoliko pjesmica. Jedna pjesmica je HDZ jednako lopovi, kriminalci, banda, zločinačka organizacija itd., sve ono što se vrtilo, a sada su pritom dodali novi okvir, izdajnici, veleizdajnici, kvislinci. Dakle, to je sada okvir banda i izdajnici. To su dva okvira koje trebamo sad ponavljati jedno 2 godine, ne bi li to negdje se sedimentirao kod nekoga ko ovako površno prati igru i to je otprilike to. Naša agenda je sljedeća, a boriti se protiv korupcije bez obzira o kome se radi i to činimo sve ove godine. Druga naša agenda je boriti se za bolje gospodarsko stanje u Hrvatskoj, gospodarski rast, recimo BDP koji će biti puno veći nego što je bilo ko predviđao, za investicijski kreditni rejting koji je najbolji ikada, za najbolju turističku sezonu koja je najbolja ikada, za članstvo u eurozoni, za članstvo u Schengenu, za pregovore s OECD-om, za korištenje 25 milijardi nepovratnih sredstava za koje smo se mi izborili, a ne oni, za ulaganje u infrastrukturu, za pomoć Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, za otvaranje studentskog doma u Zadru, za otvaranje restorana u Zadru, za investicije diljem Hrvatske. To je ta ključna razlika. Oni nemaju ideje ni o čemu. Jedino čemu imaju ideje da su umreženi, povezani i da hoće lijepiti etikete nama i rušiti vladu. Mogućnost da je da komisija se usprotivi ideji obaveznog otkupa plina od strane HEP-a? Ne. Može li se to dogoditi? Ne vjerujem. Dakle, mi smo bili prije 2 dana u pravu. O čemu govore moji kolege premijeri? Svi govore isto. Govore kako da mjerama koje poduzimaju učine dobro svojim građanima. A kako učine dobro svojim građanima? Da im cijena, recimo, naftnih derivata, benzina, dizela, plavu, dizela ne skače, nego da mogu voziti auto sa proračunom koji ima. Da im cijena plina preko jeseni i zime ostane ista kako je bila. Da im cijena struje preko jeseni i zime ostane kako je bila. Prema tome, hrvatska vlada vodi računa o hrvatskim građanima i gospodarstvu. Ja sam baš gledao ovu anketu i vidim da paket mjera od 21 milijardu nije ljudima toliko interesantno. Zašto? Ali ga mi nismo dovoljno opjevali putem vaših medija. Ovi su onda opjevali ovo što bi oni htjeli, pa je to 30% tema od interesa za građane. Mjere, i to što je 21 milijardu, koji kažu da je čuda, pa zahvaljujući vladi neće mi narast cijena plina i neće mi narast cijena struje. A još da sam gospodarstvenik, mikro, mali, srednji ili veliki, i meni će ostati ili iste, jer će mi narast manje nego što bi bila da sam sklapao nove ugovore. Dakle, mi smo omogućili tim mjerama planiranje ljudima, aktivnosti, investicije, plaće za radnika, doslovno, egzistencijalno važne mjere koje su daleko bitnije od nekog pojedinačnog slučaja kriminalne afere, koji će se riješiti pravosudnim putem, već će se riješiti političkim putem. Dobro, građani su istraživanje, rekli da je to najdominantniji događaj, no... Jesu zato što ih se hrani s tim. Dakle, da ih se hrani jednakim brojem informacija sa paketom mjera, zašto će imati struju, plin, prehrambene artikle, jednokratnu pomoć umirovljenicima, ribarima, poljoprivrednicima, nezaposlenima, zaposlenima, onda bi o tome... Dobro je, o tome smo se izvještavali. Nije, ovo se doživljava kao da je, što bi rekao ovaj iskrebljac, sa sledovanje. Prezna, tako je, mojno se da obavljeno. Ja sam bio na putu u četvrtak i petak, danas smo došli, imali smo drugu temu, ali očekujemo prijedlog, konzultacije i kad stvari budu zrele, da ćemo reći. Slučaj Ante Bačića, dakle, saborskog zastupnika i ratne škole, dobili ste pismo od predsjednika, imate kakav odgovor? Nije, dobili ste ga i dali smo ga u Ministarstvo obrane da pripremi.